dobrodošli na putovanje bez barijera. Ja sam Alma Mujanović i danas vas vodim da istražimo kako izgleda putovanje gluhih i nagluhih osoba sa Međunarodnog aerodroma Sarajevo. Rođena sam sa velikim oštećenjem sluha. Znam koliko je izazovno putovati kada informacije nisu prilagođene svima. Sarajevski aerodrom projektom Danova i Danova Next pravi velike korake naprijed da bi osobe sa invaliditetom mogle lakše i sigurnije putovati. Na aerodromu naša prva tačka kontakta je šalter za registraciju. Ali da bismo ubrzali proces, najbolje je najaviti svoje putovanje i potrebnu asistenciju. Putnici s oštećenjem sluha imaju pravo na asistenciju kroz cijeli proces putovanja. Sigurnosna kontrola zna biti stresna, ali uz osoblje koje je prošlo obuku za komunikaciju sa gluhim i nagluhim osobama, sve protiče brzo, ugodno i sigurno. Informacije o letovima prikazuju se vizuelno, tako da nema čekanja i neizvjesnosti. Za putovanje s lakoćom i bez stresa.